Dobro, to bi prepustio, znači, upravi Zagrebačkog holdinga, odnosno direktor čistoće, podružnice. Razgovor između uprave i radnika, između uprave i sindikata je nešto, kao što znate, u što se ne miješam i naravno da je sigurnost radnika i sigurnost građana na prvom mjestu, to sam i rekao. Tako da tu je na njima da to rasprave nakon što dobijemo sve povratne informacije od državnog inspektorata. Kako komentirate to što oporba danas zaziva zapravo ostavku voditelja čistoće gospodina Bića? Pa mislim, to je očekivano od oporbe da zazive različite ostavke. Tražili su ostavku i kada je bio štrajk radnika u čistoći. Ovo je definitivno nešto se ne smije događati. Ja bih rado da sam naslijedio grad u kojem ne pucaju cijevi koje se nisu sanirale 30 godina, u kojem je zatvoreno odlagalište Jakuševec, kao što je se to obećalo 20 godina, ali nije. I mi to moramo riješiti. Mi smo spremni to riješiti. Samo treba malo konstruktivnosti i političke volje da se to riješi. Kroz ova tri pitanja. Znači, spremni smo ih financirati, spremni smo da grad uzme kredit od razvojnih banaka, spremni smo, znači, financijski dati značajan dio. Znači, mi govorimo vjerojatno o investiciji od 300 milijuna eura. Mi to sami ne možemo, ali smo spremni značajan dio financirati. I baš me zanima kako bi Zagrebačka županija našla novac da sufinancira četvrtinu te investicije. S obzirom na količinu MKO-a koje se očekuje da će iz Zagrebačke županije dolaziti u Zagreb. Znači, nema riječi o ostavci. Nema riječi o ostavci, iako je voditelj podružnice ponudio ostavku uprave holdinga, jer uprava holdinga je ta koja bira voditelj podružnica, ne ja, ne mi kao skupština holdinga. Međutim, ono što sam isto tako rekao ujutro i pri tome apsolutno stoji. Pričekat ćemo sve nalaze da se utvrdi tko je odgovoran. I kad se utvrdi tko je odgovoran, bit će sankcija, bez obzira tko je odgovoran. Da li je odgovornost na gradskoj tvrtki, da li je odgovornost na privatnim tvrtkama koje upravljaju odlagalište na Kuševcu. Da li je bilo tko u tom lancu, nadzornog inženjera, projektnog nadzora, projektanta, izvođača, to su sve privatne tvrtke, pogriješio. Da li je bio problem u samom projektu, pazite, projekt i dozvola za odlagalište na Kuševcu je stara preko 20 godina. Znači, tu je pitanje odgovornosti ne samo u zadnjih godinu dana, nego u zadnjih 20 godina. Kako se zapravo odlagalište Jakuševac gradi, to je brdo koje se gradi. I to od početka se gradi uz pomoć privatnih tvrtki. To je ono što smo mi naslijedili. Takav sustav, takav model. Inače, sa tim tvrtkama smo imali sastanak negdje oko podne i sa starim nadzorom, tvrtkom nadzorom, i sa sadašnjim nadzorom, i sa predstavnicima dvije tvrtke izvođača. Tražili smo ih očitovanja o ovoj situaciji. Oni tvrde da ne vide i ne znaju šta je uzrok ovog odrona. Znači, tvrde da po svim njihovim informacijama i saznanjima sve što se odvija na odlagalištu Jakuševec, što se tiče odlaganja i bilo koje tvrtke u ovom lancu, je po pravilima struke i po važećoj dozvoli. Međutim, ako je to točno, onda se postavlja opet pitanje projekta, da li ga treba revidirati, ponavljanje projekta koji je 20 godina star, i to je nešto gdje ne može biti kompromisa. Znači, okupit ćemo sve stručnjake da se nađe rješenje. Zato smo i odlučili ne samo čekati inspekciju, nego isto tako i unajmiti neovisno sudskog vještaka da provede istragu o mogućim uzrocima odrona, te da isto tako da svoje preporuke kako da toga više nikad ne dođe. Hvala vam.